Imamo li kakvih konkretnih poteza? Prije točno dva tjedna Vladimir Bakić gostovao je u Točki gledišta. Tada smo ga pitali jesu li u turističkoj zajednici naše županije osmislili kampanju i kada će je predstaviti. Do odgovora tada nije bilo lako doći. A kad će doći pravi trenutak da predstavite tu kampanju? Doći će za, nadam se, naime mi smo uz to i kampanju kandidirali Hrvatskoj turističkoj zajednici za potporu financijsku, jer treba voditi računa i da su turističke zajednice u svemu ovome ostale i bez prihoda. Dakle, neodgovorno bi bilo ulaziti u nekakve ugovorne obveze, a bez da imate i osigurano financiranje. Naravno, ali kad će onda ta vaša kampanja, kad ćete izbaciti vanka? Ciljamo negdje sredinom ovog mjeseca. Ali sredinom lipnja? Sredinom ili prema kraju mjeseca. Pa smo čekali sredinu šestog mjeseca, a kampanju nismo dočekali. Šaljemo upit turističkoj zajednici naše županije. Pitanja vrlo jednostavna. Je li spremna kampanja, kojim tržištima je namijenjena, koliko košta i kad je namjeravaju komunicirati prema javnosti? Konkretne odgovore nismo dobili jer kampanje zapravo nema. U odgovoru nam navode kako je oglašavanje destinacije Dubrovnik Rivijera započelo u siječnju ove godine u sklopu programa udruženog oglašavanja Hrvatske turističke zajednice i turističkih zajednica županija, ali obzirom kako se dogodio koronavirus, sve aktivnosti su zaustavljene. Dakle, naše zaustavljeno oglašavanje je u međuvremenu prilagođeno i upućeno Hrvatskoj turističkoj zajednici za sufinanciranje sukladno javnom pozivu za udruženo oglašavanje. Nastavak oglašavanja je planiran u Njemačkoj, Austriji i Sloveniji. Istovremeno će poruke biti komunicirane i na našim društvenim mrežama i tako će biti vidljiva i ostalim zainteresiranima. Planiran iznos za oglašavanje je 360 tisuća kuna, od čega 50% sredstava očekujemo od Hrvatske turističke zajednice. Oglašavanje će početi nakon što od Hrvatske turističke zajednice dobijemo odgovor oko financiranja, jer bi bez osiguranih sredstava bilo neodgovorno ugovarati financijske obveze. Oglašavanje je planirano u elektroničkim medijima u Njemačkoj, Austriji i Sloveniji, a ukoliko odobreni iznos sredstava Hrvatske turističke zajednice bude manji od zatraženog, moguće da ćemo korigirati planirani medija plan i uskladiti ga sa raspoloživim sredstvima. I tako u srcu šestog mjeseca ne znamo praktički ništa. Nema nikakve nove poruke ili pak slogana prilagođenog aktualnoj situaciji. Ništa novog ni na njihovoj službenoj web stranici. Štoviše, kao da je vrijeme stalo. Planirali su iznos od 360 tisuća kuna, ali opet ni to nije sigurno, jer se ne zna hoće li Hrvatska turistička zajednica osigurati dio sredstava. Poslali smo upiti Hrvatskoj turističkoj zajednici. Dok čekamo odgovor na pitanje kad će donijeti odluku oko financiranja navedenog oglašavanja, zapitat ćemo se jesu li naše turističke zajednice zapravo odabrale pristup ne raditi ništa ili da budemo precizniji tek promatrati i osluškivati, umjesto da su još za vrijeme korone počeli proaktivno djelovati, poput primjerice Austrije, Grčke ili pak Švicarske, koja je još krajem ožujka izašla s promotivnim videom prilagođenim novonastaloj situaciji.